Idemo pričati o Bašti pepelu, jednom od najosjetljivijih i najpoetičnijih romana Danila Kiša, dijelu koje spaja autobiografsku nit, sjećanja i književnu imaginaciju u jedinstvenu cjelinu. Kiš piše iz perspektive dječaka Andreja Kišbaumera, alter ega samog pisca, čija se svakodnevica uoči Drugog svjetskog rata pretvara u mozaik fragmenata, porodičnih rituala, slika iz bašte, strahova odraslih koji se presjecaju sa čudom djetinjstva i sjećanja koja odrastanjem poprime drugačije obrise. Iako roman pripada takozvanom porodičnom ciklusu, on nije klasična ratna priča. Kiš izbjegava direktne opise užasa i umjesto toga gradi atmosferu prijeteće neizvjesnosti koju dijete osjeća, ali ne razumije u potpunosti. Središnja figura romana je otac, Eduard Kišbaumer, ekscentrični željeznički činovnik, sanjar i lutalica, čije ponašanje posjeduje mješavinu genijalnosti i ludila. U očima dječaka on je istovremeno i heroj i enigma, a njegova neuhvatljivost postaje jedan od glavnih emocionalnih stubova priče. Kiš vješto prikazuje kako porodica pokušava zadržati normalnost dok se istorija neizbježno približava, a bašta, simbol djetinjstva, reda i rasta, postepeno ustupa mjesto pepelu, simbolu gubitka, nestajanja i sjećanja koja više niko ne može zaštititi. Roman je građen u poetskim, fragmentarnim pasažama, gotovo kao niz sjećanja koja se izranjaju iz magle prošlosti. Kiš time naglašava temu memorije. Ono što pamtimo postaje naš identitet, ali je ta memorija uvijek nedovršena, lomljiva i podložna preoblikovanju. Tu je i velika tema porodične mitologije, kako djeca stvaraju legende od roditelja, a odrasli ih kasnije pokušavaju razložiti, razumjeti ili prizvati nazad. Bašta tako postaje prostor harmonije i djetinje vjere, dok pepeo predstavlja tragove svega što je izgubljeno ili spaljeno u vihoru istorije. Danas bašta, pepeo, ostaje jedno od najuticajnijih dijela jugoslovenske književnosti, jer nam pokazuje kako pripovijedati o traumama bez patetike, kako spajati intimno i istorijsko i kako pronaći poeziju u najosjetljivijim mjestima čovjekovog života. Kiš nam daruje roman koji diše, koji se širi i sužava poput sjećanja i koji nas podsjeća da je svaka prošlost istovremeno i svijet i sjenka. Kada na kraju tihog putovanja zatvorimo knjigu, ostaje osjećaj da smo bili svjedoci nečijeg odrastanja, nečije ljubavi i nečijeg bola, ali i univerzalne istine da se čovjek oblikuje onim što može sačuvati i onim što mu je zauvijek oduzeto. Hvala vam što ste bili dio Knjigarijuma. Ako vam je ova priča donijela novu misao, novu ideju ili samo jedan miran trenutak, onda je ispunila svoju svrhu. Pretplatite se kako biste otkrili još velikih knjiga i velikih misli, ispričanih jednostavno i jasno, za samo nekoliko minuta. Do sljedeće priče čitajte, učite i rastite.